NLO-a nestali su u povjerljivim arhivima zrakoplovstva. Dokaze je sljedeći dan preuzeo zapovjednik prve pukovnije Vojina. Zapovjednik tadašnji moj je naredio da se cijeli materijal praćenja zapečati. Morao sam ga odnijeti u zapovjedništvo, potpisati izjavu o čuvanju tajnosti i više ne razgovarati o tome. A narednog dana smo išli istraživati nas par, vidiš o čemu se radi. Jedno što smo našli tragove i dosta jaku radijaciju, jer smo išli sa negarovim brojačima. Aldo je te kasnije saznao kako dva zrakoplova MiG-21 koji su uzletjeli te večeri s aerodroma u Batajnici možda nisu bili usamljeni u borbenoj misiji presretanja NLO-a. Tada nisam znao, nego sam tek krajem 90-ih doznao da je još jedna para išla u presretanje i da je ta druga para, jedan od tih zrakoplova nastradao i pilot poginuo. Ja nemam direktne informacije o tome, a mi kao ta postrojba nismo učestvovali u tome, tako da nije bilo bezazleno, jer sama potjera sa naše strane je bila neuspješna. Razlog je ogromna razlika u brzini između tadašnjih zrakoplova i tehnologije koje smo imali i onoga što smo sreli. Brzina od 10 maha u atmosferi Zemlje iznosi fantastičnih 12.250 km/h. Podaci upućuju na zaključak kako nije postojala niti jedna poznata letjelica koja je u to vrijeme mogla oponašati zabilježene karakteristike kretanja NLO-a. Sigurno mi je tehnologija tada, ama i danas nije dostigla takve mogućnosti koje bi zrakoplove mogli natjerati ili ubrzati do tih brzina. Pazite, to je bilo 10 maha u momentu. To je strahovito ubrzanje, a to je i strahovita brzina u atmosferi. I druga stvar je nagla promjena pravca kretanja sa istom brzinom. Nijedan materijal ne bi izdržao takvo naprezanje. Tako je to bilo tih dana iznad radarskih postaja tadašnje Jugoslavenske narodne armije. Vrijeme je za jedan mali pregled nekoliko slučajeva koje ste vi izabrali kao najdramatičnije ili koji imaju neku vezu, pa možemo početi od slučaja koje ste pratili i analizirali vezano uz Biokovo, a onda ćemo vidjeti kuda će nas to odvesti. Ovako, moji prvi početci u biti u Polarici upravo se vezuju za slučaj Biokovo, zato jer se taj slučaj desio 1990. I kako tada nismo imali dovoljno opreme ljudskih kapaciteta da to sve zajedno popratimo, zato jer se pojava kontinuirano dešavala tokom 2 mjeseca. Prvi put je detektirana, znači, od strane očevidaca, znači, u noći od 1. do 3. rujna 1990. godine. U biti, tu pojavu opisuju kao svjetlosnu pojavu, veličine, znači, osrednje kuće. Kako iz smjera Makarske, znači lagano u jednoj silaznoj putanji se spušta uz veliku jaku svjetlost prema mjestu Vrgorac. Ja. I tu, znači, ta letjelica se zadržavala neko vrijeme u tome kamenjaru, da bi poslije nekog vremena ona se udaljila, opet nazad istim smjerom. I to je tako trajalo nekoliko dana. To su bila nekakva prva zabilježja i tada su došle prve šture informacije u javnost o tome slučaju. Međutim, poslije toga, nakon jedno 20-ak dana, dobili smo informacije iz medija da su u tim vrtačama, znači na Biokovu, da su pronađeni nekakvi tragovi, koji upućuju da se tamo desilo nešto što nije možda prirodni uzrok. I tamo su prvo došli su novinari, došli su, znači, ljudi iz tadašnje teritorijalne obrane, službe javne sigurnosti, znači iz postaje Vrgorac. I oni su, znači, napravili prvi jedan terenski preliminarni, znači, očevid na tome terenu i tvrdili su da se zaista tu radi o jednoj elipsi, znači, koja se pojavila u jednoj uskoj vrtači i ta elipsa imala promjer 8 puta 5,5 metara. Znači, širina njenog traga je bila oko 30 cm i dubina traga je bila u prosjeku oko 5 cm.
I sve bi to bilo lijepo, međutim na samom tom tragu, znači javlja se da je površinski sloj duž cijelog toga perimetra traga, znači nestao. Znači nema ga, ta trava je jednostavno negdje nestala. Jel? I to je njih malo začudilo i tako, i onda su pozvali znači u pomoć istražitelji iz Makarske. Došla je tadašnja milicijska postaja iz Makarske dole sa svojim inspektorima i oni su napravili znači prvi terenski očevid znači na tom lokalitetu Kljenka, znači u toj vrtači, na tom pojasu. I poslije toga se to opet nekako, ajmo reći, javnost je to malo zaboravila, da bi se poslije opet u 11. mjesecu u više navrata, znači pretpostavimo isti taj objekat opet znači došao nad planinom Biokovo. Prvi put su ga opet vidjeli sredinom 11. mjeseca. 2 puta je viđen iz Baške Vode. Jedan put čini mi se iz Zaostroga, Makarske i tako. I postoji tu jedna anegdota da je u biti nad mjestom Saranač, znači da je grupa ljudi tu imala nekako isto jedan bliski susret, nazovimo ga 3. vrste, kad su vidjeli nekakvu siluetu nekakve osobe izvan jednog takvog svjetlećeg predmeta kako dolazi prema njima. I nakon toga ti su ljudi imali nekakvih nesanica, noćnih mora i slično. Prije nego se vratimo na još jedan bliski susret 3. vrste, primjećujem da imate kartu s jednom ravnom crtom ucrtanom. Što to jest? Pa u biti ova karta, ona je, tu vidimo na njoj, to u biti pojas Dalmacije. Tu su otoci, tu imamo planinu Biokovo i u biti mi smo na toj karti napravili sva ta mjesta gdje su se, točno gdje su se, znači, gdje su navodno ti objekti se prizemljili i ostavili svoje tragove materijalne, znači nekakve prisutnosti. Znači to se isključivo crta koja povezuje mjesta slijetanja? Da, ovo je crta u biti koja povezuju iz 1990. sve slučajeve, znači, koji zahvaćaju ovaj prostor akvatorija, znači srednjeg Jadrana. Znači mi tu imamo, znači u Dubrovniku, znači to je južni Jadran, imamo jedan slučaj koji se desio, znači imamo u mjestu Konavli, na granici sa Bosnom i Hercegovinom. Tu imamo jedno viđenje i poslije toga imamo 4-5 viđenja iznad Biokova. Znači tu imamo znači slučaj kad znači objekat primijećen Golinokon, a imamo 2 snimke znači snimljenoga videomaterijala. Znači imamo mjesta spuštanja i poslije toga ta linija ide gore sjevernije, znači put... Znači to bi bila neka prometna ruta, može malo fantazirati. Recimo to tako da bi to mogla biti jedna od prometnih ruta koje se malo češće, recimo, na tim mjestima se češće nešto događa nego na ostalim područjima. Sjećam se jednog dokumentarca kojeg je radila, mislim, televizija Zadar, ako se dobro sjećam, gdje je bio jedan primjer čovjeka koji je imao priču o svom susretu sa nekakvim neobičnim, nazovimo ga bićem. Kako se zvao taj čovjek i kako je izgledao njegov susret? U biti taj slučaj se desio 1997. Nevezano sa slučajem Biokovo, to je slučaj sam za sebe. U biti usred bijela dana, oko 11 sati ujutro, pastir na lokalnom pašnjaku u svome kraj mjesta Čvrlci u Šibenskoj Zagori čuvao je svoje stado ovaca i u to vrijeme se znači spustila iz smjera jugoistoka jedna mala diskolika letjelica sa jednom malom kupolom. Bila je sivo-zelene boje i ispuštala je nekakvi čudan zvuk. Zvuk kao kad radi frižider, eto tako. I spustila se blizu njega, znači, na visinu od pola metra od tla. I gospodin Jakov Vrančić, ovako, sreća da se nije uplašio, on je prišao toj letjelici na jedno 10 metara i u tom momentu dok je prilazio iz toga maloga diskolikoga objekta su izašla 3 humanoida visine otprilike oko 1 metra visine.